Zajedno smo Hrvatska. Bilo Hajduk ili Dinamo, poljubavi se poznamo, srca su nam bratska, živjela nam vječno Hrvatska. Idemo sada dalje, neka zavis nestane, svi smo dio toga naroda hrvatskoga. Zajedno smo jači, dužni smo to našoj paloj braći, koji su se borili zajedno, svake žrtve je vrijedno. Za Dinamo i Hajduka mirna je naša luka. Sve ćemo od sebe dati, ponosni i časni, budite Hrvati. U srcu svjetlo sija, tu je naša lijepa Kroacija, koja nas dalje vodi, u srcu se ljubav rodi. Neka svi to znaju, braća svoja se ne izdaju. Zajedno smo jači, Hrvatska sve nam znači. Autor Vlado Visković.